Dragi slušatelji, radio postaje Mir Međugorje, dobrodošli u Oazu života. U Oazi života ćemo danas govoriti o pripremama za brak. Protekle nedjelje proslavili smo Dan braka i u povodu Dana braka smo prije 7 dana imali jednu emisiju posvećenu tom danu, no za brak se treba itekako pripremiti. S nama je fra Željko Klarić, Franjevac konventualac, koji je organizirao jednu online pripremu za brak. Hvaljen Isus i Marija, dobrodošli. Hvaljen Isus i Marija, pozdrav svim slušateljima Radio Mir Međugorje i na poseban način svim slušateljima emisije Oaza života. Lijep pozdrav. Ja ću našim slušateljima kazati kako je naš sugovornik fra Željko Klarić, član samostana Svetoga Frane u Šibeniku, te župnik župe Svetoga Petra na Vidicima. Ali ono što posebno želim istaknuti kada je u pitanju emisija obiteljskih tema, to je da je on studirao teologiju braka i obitelji i čak je nagrađen kao najbolji student licencijatskog studija. Pa evo, može govoriti o braku, o obitelji, a sada želimo znati kako ste se vi to odlučili organizirati online pripravu za brak, kada je ona započela, na koji način, kada se održava, tko može sve pratiti tu pripravu? Ova priprema za brak je zapravo počela gotovo spontano još dok sam bio u Rimu prošle godine, negdje to listopad 2020. Počela je sa jednim mojim prijateljima. Dakle, dva bračna para, od kojih jedan od njih me tražio ako možemo učiniti nešto. Mi u vezi jesmo već dugo vremena, htjeli bi ići prema braku, ali još uvijek nismo zaručeni, još uvijek nismo nekako sigurni u to. Znamo da ti studiraš tamo si, pa evo, sve se nekako premislilo na online, dakle, neku komunikaciju, sve više ovo vrijeme pandemijsko. Pa smo iskoristili tu mogućnost da prvo jednim parom, kasnije se pridružio još jedan par, da s njima počnemo učiniti nešto. Dakle, inicijativa je došla na neki način od njih samih. Oni su nešto od mene tražili. Znajući da sam u Rimu, znajući da studiram teologiju braka i obitelji. I ja sam u nekoj našoj komunikaciji, imali smo taj susret svake subote, počeo tražiti, imao sam neke sadržaje, ali sam ih počeo oblikovati kao jednu pripravu za brak. Činilo mi se dosta zgodan način. Dok sam na studiju, subota popodne, obično slobodan dan, vrijeme idealno i njima koji u to vrijeme nisu radili. Znači, taj ciklus priprema je počeo sa njima. I kad smo s njima završili taj proces, oni su jedni drugi se bili već zaručili. Dakle, u međuvremenu su se zaručili. I kako smo išli prema kraju tih naših priprema, naših tih susreta, kojih je bilo otprilike 8-9, ne više se ne sjećam točno, oni su sami rekli, kad budeš htio raditi s drugim parovima, mi želimo pomoći. Jer oni sami su rekli, ne znamo kako se drugi vjenčaju, katolici, kršćani, a ne znaju ove stvari. Pretpostavili su da ne znaju, jer smo ušli u neku dubinu nekih sadržaja sakramentalnog, dakle, značenja braka, biblijskog poimanja ljubavi, značenje saveza, znači neke teme koje smo obrađivali. Oni su rekli, pa ovo je nešto što smo mi tražili, ovo je tako lijepa i dobra stvar, želimo pomoć za druge ljude. Ja sam u tom drugom mislio, a ja još ne planiram za druge ljude ništa u tom smislu. Mene je provincija tu poslala, istina, ja sam to tražio sam, baš na taj institut i baš taj studij, ali nisam imao neki plan za dalje. Da bi, evo, preko ljeta, oni su prošle godine se vjenčali, u 9. mjesecu već je bila ideja, kad ćemo raditi nešto s drugim ljudima. Kako, ne znam ni ja. I rečeno je, ajde, već smo vam to nekako najavili prošli puta u 11. mjesecu kad smo se čuli u ovoj emisiji, da će postoji mogućnost, ne znamo ni mi kako. I dogovorili smo se evo da to počne sad u veljači i dogovorili smo okvirni oblik, dakle 7 susreta. Dali smo mogućnost prijave online, njih dvoje su mi odradili, napravili jako puno u smislu tehničke pripreme, probavanja Meet platforme, Google Meet platforme, njihove prijave i tako dalje. Dakle, učinili su jedan tehnički posao jako, jako dobar. A osim toga i bit će i svjedoci, recimo, na neki način onoga što su oni prošli u pripremi, kako su oni pripremali, što bi htjeli prenijeti drugim parovima. Evo, to je otprilike neka skraćena verzija onoga svega što se događa prije početka ove pripreme. Da, dakle, održava se priprema za brak online putem Google Meeta, ali može li se još uvijek prijaviti i komu je to sve namijenjeno, tko može sudjelovati?
prijave za ovaj termin su već zaključene. Mi smo, budući da je to prvi puta da idemo ovako javno, to su dosta tehnički zahtjevne izvedbe u snimanju materijala, u toj komunikaciji online, toga svega, omeđili smo broj na 50 parova. Misleći 50 parova je već jako puno. Ako bude, bude. Ako ne bude, Bogu hvala koliko bude. Međutim, ta naša kvota se popunila u 24 sata. Tako da u ovom trenutku smo, dakle, popunili smo to. Ta je priprava traje 7 susreta, 7 nedjelja. Stali smo nedjeljom popodne kad ljudi ne rade. Mi čini mi se možda najzgodniji način ljudima da mogu sigurno pratiti, dakle, jedan cijeli niz. Pričamo nedjeljama da bi se jasno lakše sudjelovalo, ali smo u ovom trenutku zaključili broj. Međutim, barem 20 parova još čeka. Tako da vrlo vjerojatno ćemo to morati ponoviti i za Uskrsa. Planiramo sad kako će biti, već ćemo vidjeti dalje. Svakako, dobro došli su oni koji su vjenčani, dakle koji su možda tek vjenčani, recimo mladi parovi. Za njih bi to vjerojatno bilo korisno. Na poseban način za one koji su već zaručeni i u ovom trenutku je 70% zaručnika koji sudjeluju na tome. A dobro su došli oni koji su tek u vezi. Imamo mladića i djevojaka koji nisu zaručeni, ali čisto žele produbiti svoje znanje o ljubavi, zaljubljenosti, o sakramentu prema kojem idu u neko naredno vrijeme. Tako da, evo, dobro su došli, dakle, sve te tri kategorije. Oni koji su samo u vezi, oni koji su zaručeni, čak i oni koji su vjenčani. Dakle, ima ih jednih i drugih trećih u ovom trenutku. A čak primate i nevjenčane koji žive zajedno, je li? Da. Mnogi ljudi, čak i vjernici, kršćani, dakle, koji puta nisu, ne znaju dovoljno o sakramentu ili čak sakrament im se predstavlja kao nešto nedostižno, daleko. Svjesni su svoje ljudske ograničenosti, možda čak i grešnosti i tako dalje. Sakrament im se čini kao nešto gdje ćemo mi doći za neko daleko vrijeme. A onda ova priprema je poziv i takvim ljudima da se ne boje upoznati. Možda ima neke stvari koje mogu biti jako korisne za njihov život, da se njihova situacija u ovom trenutku nekako stabilizira, da znaju što žele, da otvore oči za stanje u kojem su u ovom trenutku. Tako da počnemo govoriti o ljubavi kao jednom tajanstvu koje treba otkriti. Znači, da crkva nije protiv toga da se ti voliš. Nije crkva protiv toga. Sakrament nije protiv ljubavi, nego da pače, već taj osjećaj temeljni, dakle, čisto osnovna, dakle, ljubav, kako je oni čak i poimaju, ima dio onoga otajstva, dakle, Bog je zamislio ljubav. Tako da nekako vjerujem da takav način može otvoriti oči mnogima koji žive svoj predbračni život na takav način kako to žive. Ovo nekako stavi ih u razmišljanje o njima samima. Tako da je bio poziv eksplicitno, dođite i vi koji živite zajedno, koji niste vjenčani. Objasnit ću vam razliku između vjenčanja sakramenta i onoga što vi kažete da je papir, da to ništa ne vredi. Ali ima velike razlike. Kršćanski sakrament, dakle sakrament braka od običnog papira i tako dalje, kako se nekad često banalizira ili predstavlja. Donekle smo već ušli i u teme o kojima govorite u ovoj pripremi za brak, o tomu ćemo malo više u nastavku emisije. A sada ono što nas zanima, odnosno vjerojatno zanima i mnoge parove, hoće li ovo biti negdje objavljeno, ove vaše pripreme za brak? Evo, potrudili ste se, napravili, ne možete primiti, barem u prvom ciklusu niste primili više od 50 parova, zainteresiranih ima više. Kada ljudi saznaju, možda će ih biti još više. Hoće li to biti negdje na webu dostupno? U ovom trenutku sve što imamo je u obliku PowerPoint prezentacije. Možda za ovaj trenutak još neće niti ništa u takvim koracima, jer ovo su čisti početci. Ja ne znam u kojem će smjeru nas ovo dalje voditi. Vidim da interesa ima jako puno. U ovo vrijeme imam nekoliko svećenika koji me također prate na ovoj pripremi u ovom trenutku. Znači, možda za neko vrijeme kasnije stavlja to u neki dostupni oblik. Ali za ovaj trenutak možda ipak ne. Radit ćemo ovako pa ćemo vidjeti gdje će nas voditi. Evo, ne znam još u kojem smjeru to staviti. Vidjet ćemo. Ja vjerujem da će to biti dostupno. Ja prvo sve te materijale dajem njima na kraju. Znači, sve prezentacije koje ja imam kod sebe, svi ti parovi te prezentacije odmah nakon susreta dobiju
i čak im se dadne neka vrsta nekog zadatka, recimo da malo po tome još ili pogledaju cijeli susret zajedno ponovno, da se zadrže na nekim pitanjima koja su baš njihova, znači očekuje se od njih neki rad. Tako da sve te materijale oni dobiju u svoje ruke, a hoćemo li to nekom prilikom objavljivati još možda više javno, već ćemo vidjeti kako bude išlo prilike ovih priprema. Govorimo danas u Oazi života o nečem posve novom na našem području, o online pripremi za brak. Voditelj pripreme o kojoj govorimo je fra Željko Klarić, franjevac konventualac i koji je završio, studirao je teologiju braka i obitelji pa je upućen u to. A nakon što smo se upoznali na koji način to ide ova online priprema za brak, sada ćemo malo zaviriti i u teme. Kazali ste da je ovaj ciklus pripreme prvi započeo 13. veljače, dakle na drugu nedjelju veljače kada se obilježava dan braka i dan uoči Valentinova, dan uoči dana zaljubljenih. Tri nedjelje od 16 sati, tri termina u veljači, još četiri termina u ožujku i to bi bio taj prvi ciklus. No, koje teme obrađujete? Tako je. Ja sam ove teme podijelio u tri neke točke kroz koje valja promatrati temu koju obrađujemo. Znači, prve tri teme su vezane uz neki nacrt, odnosno uvod. I da pače, ja sam njima predstavio neke slike koje trenutno u Šibeniku ovdje gdje sam, dakle, koje imam. Sada sam im nacrt jedne tvrđave Svetoga Nikole, dakle jako lijepa tvrđava, vrlo značajna za obranu grada Šibenika, tako. Dakle, sada sam im nacrt, rekao sam, promatrajte ove tri teme kao nacrt nečega što je Bog zamislio. Tako da je prva tema ljubav i zaljubljenost, druga tema je naučiti kršćanski ljubiti i treća tema je Božji plan sa čovjekom. Znači, prva tri susreta su vezana uz to da promatramo što je Bog zamislio za nas, kakvu ljubav, što je ljubav uopće. Ja ih umeđu vremenu pitam isto, što vi do sad znate o ljubavi? Gdje ste do sad o tome čitali? Dakle, promislite o tome koliko ste o ljubavi naučili možda na nekim krivim mjestima. Kakve uzore imate u ljubavi? I onda ulazimo u biblijske tekstove, plus neke važnije, recimo nauke Ivana Pavla II. Tu nam je kao jedna temeljna stvar. Dakle, teologija braka, teologija obitelji, njegove kateheze i tako dalje. To je neki sadržaj koji je nekako temeljna stvar ovome uvodu. Zatim, drugi dio tema su ponovno tri. Radi se, dakle, zaruke. Zaruke znamo da je već jedan korak dalje. Znači, to nije više samo ljubav i zaljubljenost koja se događa kao plod slučajnosti, nego ovo je već korak. Znači, ja sam već odlučio usmjeriti se prema nečemu zajedno sa drugom tom osobom. Ajmo vidjeti prema čemu trebamo ići. Znači, promatramo vezu kakva je u svome nastanku, promatramo vezu kakva je u svome ostvarenju i promatramo cilj. Ajmo vidjeti zajedno koji cilj, gdje vi planirate doći. Tako da oni to zanimanjem prate ove stvari jer nisu razmišljali nikad možda o cilju. Uglavnom ljudi razmišljaju o vjenčanju, kao danu kad se nešto, jasno da ljudi ulaze, možda čak malo nesvjesno ulaze i ono dalje što se događa. Ali ovdje se stavljam se nekako kao glavnu stvar. Razmisli kako ćeš to živjeti kasnije, odnosno kakav temelj trebaš imati sada da bi mogao kasnije graditi. Zapravo druga slika koju njem prikažem ovdje je opet jedna slika jedne prelijepe kuće koja stoji na kamenu i promatra Šibenik u pozadini. Dakle, prelijepa slika kao biblijska slika, dakle, kuće na stijeni. Evo, promatrajte ovu kuću na stijeni, to vi sad gradite. Gradimo to kroz tri teme, prva od njih je zaruke. Dakle, milosno vrijeme izgradnje. Druga tema je savez, posebnost sakramenta ženitbe i to je možda najvažnija od svih susreta u kojem oni otkrivaju sliku sebe, dakle muškarca i žene, odnosno muža i žene, sliku Krista i crkve. A oni tu budu oduševljeni jer mnogi primijete, ovo nismo nikad o tome govorili do sada. Nismo imali pojma da toliko o tajstvo braka je bitno za crkvu, bitno za sveto pismo. Krist sam kroz njega progovara na više načina i više mjesta. Jel? Tako da ovo recimo ja promatram gotovo kao jednu glavnih tema koju nekad čak znamo razlučiti na dva, tri, već uvijek kako će se stvari odvijati. I treća tema ovoga drugog dijela je zakon, odnosno sakrament ženitbe u zakoniku kanonskog prava. Tu im predstavim kako je crkva ustrojila sakrament, kako izgleda ovaj sakrament po nekim zakonima, pravilima koja ljudi isto tako zanimaju,
a prečesto traže o njemu na internetu, po forumima, po nekim možda krivim izvorima. Da ih dovedem na zakonik. Evo, crkva ovo tu kaže, ajmo sad to tumačiti. Što bi to trebalo biti u nekoj izvedbi, recimo tako, braka i života. I treća slika koju im predstavljam jest tvrđava Svetog Mihovila u Šibeniku. Znači, treća tema i završna tema je samo jedna, slavlje sakramenta ženidbe. Ja ih pratim kroz to da primijete imaju neki početak, odnosno nacrt, postoji neka izgradnja, kuća na stijeni, ja im kažem, vaš brak bi trebao biti ne samo kuća na stijeni, nego tvrđava koja ima opasane zidove dignute da je ništa ne može osvojiti. Stvarno ta tvrđava je i pozantna i posebna je i cijeli Šibenik zapravo odiše sa ti četiri tvrđave kao jedan grad koji je toliko dobro utvrđen i lijep da baš takvu sliku braka želim predstaviti mladima, da naši koraci koje slijedimo trebaju doći do toga da vi kad slavite sakrament ženitbe, znači kao ono je zadnji neki korak do ulaska u brak, da igradite tvrđavu kojom sad počinjete vi živjeti u toj tvrđavi. To je to, nešto posebno. I kakve su prve reakcije nakon ovoga prvoga predavanja i kakve su reakcije možda ona dva para koji su evo tijekom vaših pouka, tijekom rada s njima došli do zrelosti zaruka, pa onda kasnije i do vjenčanja? Prvo njihove reakcije što se tiče online priprava, oni su vrlo kulturni, ljubazni, zahvalili su na prvom susretu. Još uvijek nisam dobio pravi onaj feedback koji očekujem, da se oni uključe u rasprave, u neke razgovore, da postavljaju pitanje itd. Prvi susret je tek bio. Ja vidim da će oni biti, ovi koji su mi se javili neki sa porukama, rekli su da su zadovoljni, da zahvaljuju, da im je lijepo i dobro, da rastu prema onome, skužili su koju logiku dakle imamo do sve, tako da za početak čini mi se dobre reakcije. Važno je naglasiti u svemu ovome da su oni tu protagonisti. Znači oni nešto traže. Ja njima kažem, vi ste tražili mene. Odnosno, budite svjesni toga, vi tražite nešto od crkve. I kad dolazite u crkvu se vjenčat, znači dolazite tražiti sakrament ženitbe i vi već nešto tražite. Znači, ne stavljate sami sadržaj toga. Nego ajmo otkriti onoga što crkva vama daje. I onda oni kad skuže zapravo, kad razumiju, uđu u sadržaj toga, oni to s radošću prihvaćaju. Tako da ova dva para koje sam do sada susretao, recimo tako i vodio, unatoč tome što nisu oni moje župi, ja njih poznajem iz nekih prijašnjih naših susreta, druženja sa mladima, susreta mladih u Dubrovniku itd. Dakle, oni već sa crkvom rastu, oni već znaju da je njihova služba, dakle, braka, da nije samo nešto privatno, nego da se ostvaruje u sklopu jedne zajednice. Dakle, po meni najbolji njihov odgovor, i to bi volio i od ovih koje sada pripremamo za brak, najbolji njihov odgovor bi trebao biti, po ovima dva braka to vidim, upravo to da se oni uključe u svoje župne zajednice, da oni potaknu svoje župnike, da potaknu svoje župe u smislu kao živo kamenje koje sad ugrađuje u jednu zajednicu. Znači, mi smo otkrili što Krist i crkva čine za nas, kakvo je to tajstvo. Naš odgovor, naša zahvala bi bila zapravo u našoj župnoj zajednici. Dakle, otkriti svoju župu, otkriti svoju crkvu, otkriti jedno tajstvo koje se događa svakodnevno, svakonedjeljno, baš tamo gdje oni žive. Evo, to je neki, po meni, najveći njihov odgovor. Ja baš prema tome idem, otprilike. A usput, evo, ovo je i dobra poruka svima onima koji su već u braku, da su oni, htjeli to ili ne htjeli, primjer onima koji žive oko njih, koji poznaju primjer njihovoj župnoj zajednici, njihovoj sredini, i zato bi trebalo brak živjeti odgovorno, jer je svet, jel tako? Tako je. Ja njima kažem da su obično brakovi koji se rađaju, recimo kršćanski brakovi od kršćanske djeca koji su roditelji vjernici također, već ste dobili neku formaciju ljubavi, oblik onoga prema čemu bi trebali težiti, prema čemu bi trebali ići. Dakle, postoji nešto što se naziva naravna zajednica, obitelj kao crkva u malom. Znači, vi ste nešto sada dobivali, sada vi se izgrađujete da vi nešto dadnete. Jasno da mnogi ljudi dolaze iz čak i razrušenih obitelji ili tamo gdje se nije prakticirala takva sveta ljubav, različitih ranjenosti, različitih stvarnosti, što je čisto ljudska stvarnost svakoga. Tako da, ja kažem da je dobro bilo otkriti ovakav sadržaj i pronijeti ga
ne samo u nekoj tamo župnoj zajednici, u nekom tamo prostoru, nego vratiti to možda u svoju obitelj, tamo gdje su vaši roditelji možda nisu to imali takve informacije o tome, nisu znali na takav način postaviti svoj brak, možda baš tamo bi trebalo njima predstaviti to. I neki ljudi, ja vidim to, neki ljudi danas to uspijevaju, da djeca budu evangelizatori svojih roditelja. Djeca ulaze u sadržaj vjere na drugačiji način nego što su možda njihovi roditelji, možda nisu mogli sudjelovati, nije bilo takvih sadržaja, takve stvari, ali prepoznaju onu vrijednost koju treba nekome dati jer si ti nešto to dobio. Čisto evanđelski, besplatno si primio, besplatno daj dalje. Što reći do zahvaliti vam, Fraželjko, što se bavite ovim temama braka i obitelji, prevažnim temama, osobito danas kada se puno toga u svijetu podiglo upravo protiv braka i obitelji, kada se nekako na sve načine želi razrušiti ta topla i ta sveta zajednica. Stoga vam hvala što ste i studirali brak i obitelj na poslijediplomskom studiju u Rimu i što ste evo započeli i pripremu za brak online, onako kako vam je sada moguće, da bi što više ljudi se dobro pripravilo za tu zajednicu i da bi živjeli svetost braka i obitelji. Što reći na kraju? Hvala lijepo vama na ovim svim pohvalama. Hvala Duhu Svetom što nadahnjuje možda za ovakve neke stvari. Želim se staviti u takvo neko vodstvo. Evo, neka Bog djeluje preko ovih susreta, preko ovih mladih ljudi. Što reći? Važno je otkriti crkvu, dotaknuti Boga. Mi znamo da osoba koja dotakne Boga u crkvi u bilo kojem obliku, da li u radu sa framom, da li u nekom sporu, da li u nekom drugom vidiku, dakle crkve, osoba koja je dotaknuta Bogom, ili kad dotakne Boga, nekako se u zajednicu vraća sa nekom novom ljubavlju, koja ima neko novo lice, neko novo ime. Nekad to zna biti strpljivost, povjerenje, ne znam, velikodušnost, sve te neke stvari nekako uzvraća se nazad. Evo, ja ću reći samo u tom smislu, da svi ti ljudi koji prime neki ovakav sadržaj, meni bilo drago da oni sami, ovo što sam već spominjao prije, da oni sami otkriju svoju župnu crkvu, svoju crkvu kojoj nekako ne moraju dugovati, ali da imaju svijest o odgovornosti. Znači, moja ljubav ima neki sadržaj. Ja taj sadržaj želim nekome darovati. Evo, bračni parovi su toga prečesto, znači kad se osvijeste sami, žele se sudjelovati, žele biti aktivni, žele biti prisutni. Od ljudi koji imaju tremu postaju ljudi koji svjedoče. To je evo nekako vrhunac onoga što bi trebala biti neka priprema za brak. Bude priprema i za crk, za život, za Boga jednostavno. To je poruka. A mi ćemo kazati svima onima koji su se možda slušajući ovaj razgovor zainteresirali za online pripremu za brak, kako je ova prva u tijeku i kako je bilo više prijava nego se moglo primiti sudionika, ali prijave se primaju na e-mail adresu priprema.za.brak@gmail.com, pa će organizatori moći barem znati koliko je ljudi za to zainteresirano i uz vodstvo Duha Svetoga proviđati i tražiti nove načine za još širi pastoral onih koji se žele pripremiti za brak. A mi za razgovor zahvaljujemo Fraželjku Klariću Franjevcu Konventualcu koji je završio teologiju braka i obitelji, djeluje kao župnik, kao član samostana Svetoga Frane u Šibeniku, ali se itekako trudi oko pastorala onih koji se pripremaju za brak, koji su već u braku i obitelji. Hvala vam, Fraželjko. Hvala lijepo vama, svima na Radio Mir Međugorje. Hvala lijepo vašim slušateljima na strpljivosti i do slušanja. Do slušanja. A nadamo se da će upravo sve ovo o čemu govorimo i što se poduzima i sve ove teme koje smo spomenuli biti novi poticaj za nove razgovore s Fraželjkom Klarićem.